vojno prihvaćanje. Ja sam postao beznačajan, profiter, dakle, to je to. Ja se razbijem već 15 godina. Za mene ljudi glasaju, dakle, daju mi nekako povjerenje, za njega niko ne glasa. On krade iz hrvatskog proračuna, odgaja tako svoje mlade suradnika koji onda nadrapaju za razliku od njega. Nije Boris Milošević, kako da kažem, kriv za ono zbog čega ga sad istražuje. Ja znam Borisa Miloševića dovoljno dobro da znam da je to mi sigurno pružao otpor, ali ga je neki dijabol na to poticao. Taj vrč će se razbiti. Razbit će se ko kruška. I to meni govori čovjek koji je mrtav hladan u Hrvatskom saboru izjavi da je Oluja bila etnička čišćenja. Kad dođu u Varaždin, pa neka to objasni ljudima iz Varaždinske brigade i 7. brigade Puma, koji su se tamo borili i oslobađali taj prostor, ne od Srba, nego od vojnog neprijatelja. I nemaju iza sebe ni jedan zločin. Nek dođe tu na prvomajsku proslavu, on koji voli nositi crveni karanfil i glumatati nekog socijaldemokrata, neka dođu to objasniti ljudima, će se urođaci koji su poginuli gore. Dakle, on nije Srbin, on je običan sitni lopov. Razumijete, Srba ima u Hrvatskoj 250-300 tisuća, to su za sad moji birači, mogu ih sutra izgubiti. To ne glasa za Pupovca, za takve sitne lopove. I zato sam zgrožen kad vidim ko se sve tu okupio, dakle, nekakvi HDZ-ovci, ljudi koji se bore isključivo za svoju vlast, šačica korumpiranih Srba, koji sa Srbstvom i Srbijom, onoj srpskoj narodnoj Hrvatskoj, nemaju nikakve veze. Ekstremna desnica, Zvekanović, koji za nekakvu napojnicu okolo vodi investitore sa Bliskog istoka, a vlada mu za to daje platformu. To je tako jasno. To se vidi ko što se Dravi. Potpuno jasno. I vi mene pitate, ali meni žao. Meni žao za Hrvatsku, ali ću se boriti svom snagom da tim ljudima naprosto ne dam, ne gušta, tu se ne radi o gušta, i meni ovo gušt radi, nego da im ne dam prostora da uništavaju državu. Sad usporedite mene prije 17 godina, ovdje kad sam govorio na 16 godina na skupu, među vremenom sam ovdje govorio barem 10 puta, a u javnom prostoru 1000 puta. Ja se isto mijenjam. Mislim, mijenjam način, ne uvjerenje. Jer vidim da ono se prostor sužava. Ja sad nemam političke instrumente u rukama, nemam sabor, nemam saborsku većinu koju nisam ukrao kao Plenković. Sam je zaradio na izborima 2011. godine. Dakle, ja moram neke stvari govoriti. Ja moram reći da je svatko koji ne iskoristi prigodu, dakle povijesnu prigodu, da se izbori za Hrvate u Bosni i Hercegovini, jer to je hrvatski interes, nije to nekakav kapric, nekakva pjesna, nekakva objesna želja. To nama se tu radi o ušima, ako ne o glavi. Dakle, u Hrvatskom saboru ne glasa za nikakva širenja NATO, ne dolazi u obzir, vrlo jasno, dok se Hrvatima ne da pisano jamstvo da su stvari riješene. Dakle, nema majke, nego na papir, promjena zakona. Tko god ne bude tako glasao, ko bude glasao drugčije, ja ću ga nazvati izdajnikom. I svako ko popije kavu s njim ili s njom nazvat ću izdajnikom. Nemam drugo. Razumijete? Ja mogu poslušati svoju mamu koja je zgrožena mojim načinom komunikacije u svojoj 85. godini života. Ne mogu drugčije. I nisam uvijek tako govorio. Kada bi govorio uspavljivački, kao Plenković, Urpina škola iz Kumrovca, onda me niko ne bi slušao. Ovako ja na sebi preuzimam teret da budem grozan, da me ljudi mrze, da me gađaju jajima, da me fučkaju, jer se borim za pravednu stvar, to je moja dužnost. Ja sam predsjednik i vrhovni zapovjednik. Morat ćemo razgovarati o ovoj krizi i o zakonu o obrani, to je neki dan ovaj sitni lopov spominjao. Dakle, ovlasti predsjednika su ugrožene zakonom o obrani i načinom na koji govorimo istinu. Ovlasti predsjednika treba jače definirati jer predsjednik vrhovni zapovjednik. I predsjednike kontrolu. Dakle, tu trenutno u zakonu koji je mijenjan u moje vrijeme, loško reći, vrlo nejasno, da bismo spriječili lopove i političke kriminalce da manipuliraju hrvatskom vojskom, predsjednik mora biti vrlo jasno vrhovni zapovjednik, osim kada je u pitanju što? Novac. E tu neka ministarstvo i HDZ upravljaju novcem, to nije u sigurnim rukama, ali ako predsjedniku date sve, nije dobro. Dakle, to treba biti u saboru i u vladi. Pa da onda kupe još 30 aviona, koje smo sad kupili, ne, kupili smo 12 za 1,5 milijardu eura, s ovim ću završiti, moram ići u Gulurića, kada će HDZ-u poći, da bi se upoznali prije. Dakle, već 30 godina.